Stoga se ovaj element žalbenog osnova odbacuje. Kao četvrto, što se tiče navodnih grešaka u pogledu Strugarevog propusta da spreči počinjenje zločina, žalbeno veće bez podrobnog razmatranja kao očito neosnovane odbacuje argumente u vezi sa komandnom strukturom druge operativne grupe. Što se tiče materijalne mogućnosti da se spreče zločini, pretresno veće nije, suprotno onome što tvrdi Strugar, pobrkalo materijalne mogućnosti sa položajem koji je optuženi zauzimao unutar komandne strukture. Pretresno veće je svaki od zaključaka u vezi sa Strugarevim de jure ovlašćenjima nad snagama koje su učestvovale u granatiranju Starog grada utemeljilo na primjerima koji ukazuju na to da su se njegova de jure ovlašćenja unutar komandne strukture druge operativne grupe konkretizovala i kroz njegova de facto ovlašćenja. Osim toga, s obzirom na ostale zaključke, a posebno na one koji se tiču strukture druge operativne grupe i sredstava kojima je Strugar raspolagao za dobijanje dodatnih informacija o napadu na Srđ, žalbeno veće smatra razumnim zaključke pretresnog veća da Strugar nije preduzeo nužne i razumne mere da obustavi, ako ništa drugo, bar protivpravno granatiranje Starog grada. Stoga se ovaj element žalbenog osnova odbacuje. Kao peto, što se tiče navodnih grešaka u pogledu događaja od 6. decembra 1991. godine, žalbeno veće bez podrobnog razmatranja odbacuje kao očito neosnovane Strugareve argumente o materijalnim mogućnostima za kažnjavanje počinilaca zločina i o unapređenjima i odlikovanjima dodeljenim osobama koje su učestvovale u granatiranju Starog grada. Što se tiče njegovog propusta da preduzme mere nakon događaja od 6. decembra 1991. godine, žalbeno veće smatra da je pretresno veće razumno zaključilo da je general Kadijević prihvatio predlog admirala Jokića za sprovođenje istrage o tim događajima, te da se ispostavilo da je ta istraga koju je Jokić vodio najobičnija prevara. Većina članova žalbenog veća, uz protivna mišljenja sudija Merona i Kvona, također smatra da je Strugar znao da je ta istraga lažna, te da on zapravo nije ni bio isključen iz istrage koju je vodio admiral Jokić. Ta ista većina sudija zaključuje, dakle, da je pretresno veće razumno zaključilo da je Strugar u najmanju ruku bio spreman da prihvati situaciju u kojoj on neće biti direktan učesnik, poverivši svom direktno podređenom admiralu Jokiću brigu oko pokretanja istrage i preduzimanja mera i odluka disciplinske i druge prirode. Stoga se ovaj element žalbenog osnova odbacuje. Imajući u vidu sve što je navedeno, žalbeno veće većinskom odlukom odbacuje Strugarev prvi i treći žalbeni osnov. U svojoj drugoj žalbenoj osnovi Strugar prije svega tvrdi da je žalbeno vijeće pogrešno zaključilo da je postojao odnos subordinacije. Žalbeno vijeće podsjeća da se na osnovi ovlasti hijerarhijski nadređenog da izdaje naređenja ne može automatski utvrditi da je on raspolagao efektivnom kontrolom
nad svojim podčinjenima. No riječ je o relevantnom elementu za utvrđivanje postojanja efektivne kontrole. Kao što je žalbeno vijeće presudilo u drugostupanjskoj presudi u predmetu Halilović, naređenja o kojima je ovdje riječ moraju se pažljivo ispitati, pri čemu na umu valja imati sveukupne dokaze kako bi se utvrdio stupanj kontrole koja se vršila nad izvršiteljima kaznenih djela. Priroda naređenja koja je nadređeni mogao izdavati, priroda ovlasti kojima je raspolagao u predmetnoj situaciji, kao i pitanje da li su se njegova naređenja doista slijedila ili ne, sve su to elementi koji se moraju uzeti u obzir kako bi se utvrdilo da li je on imao materijalnu mogućnost da kaznena djela spriječi ili da kazni njihove počinitelje. S tim u vezi, s obzirom na prirodu naređenja koja je Strugar imao ovlasti da izdaje, na prirodu pregovora za koja je bio ovlašten da na njima zastupa JNA, na prirodu njegovih funkcija u svojstvu zapovjednika druge operativne grupe, s obzirom na činjenicu da su se njegova naređenja doista slijedila i da je sistem vojnog pravosuđa u predmeto vrijeme još funkcionirao, žalbeno vijeće zaključuje da je raspravno vijeće ispravno utvrdilo da je Strugar raspolagao materijalnom mogućnošću da spriječi protupravno granatiranje Staroga grada i da kazni svoje podčinjene. Iz toga slijedi da je raspravno vijeće ispravno primijenilo uvjet postojanja veze subordinacije na predmetne činjenice. Stoga se ovaj element žalbene osnove odbacuje. U drugom dijelu ove žalbene osnove Strugar navodi da je raspravno vijeće izvuklo pogrešne zaključke u vezi s elementom mens rea za kazneno djelo napada na civile i razaranja ili namjernog oštećivanja kulturnih dobara, pri čemu konkretno navodi zaključke u vezi s posrednom namjerom. Žalbeno vijeće podsjeća da, kako bi se mogao smatrati kazneno odgovornim, izvršitelj napada na civile mora djelovati namjerno. Drugim riječima, traženi element mens rea za ovo kazneno djelo utvrđen je onda kada su nasilne radnje koje čine to kazneno djelo počinjene protiv civila namjerno, kada su civili hotimice uzeti kao meta ili kada je izvršitelj radnji potpuno nezainteresiran za njihove posljedice. Shodno tome, ova definicija obuhvaća pojmove posredne namjere i neposredne namjere koje spominju raspravno vijeće i Strugar. Što se tiče elementa mens rea za kazneno djelo razaranja ili namjernog oštećivanja kulturnih dobara, valja utvrditi da li su kulturna dobra razarana ili oštećivana namjerno, drugim riječima, bilo hotimice, bilo uz posrednu namjeru. U ovom slučaju, s obzirom na sveukupne dokaze, raspravno vijeće se uvjerilo da su izvršitelji napada od 6. decembra 1991. djelovali hotimice uz svijest o posljedicama svojih djela i sa željom da do tih posljedica dođe. Strugar nije pokazao zbog čega bi ti zaključci bili nerazumni. Stoga se ovaj element žalbene osnove odbacuje. Imajući u vidu što je navedeno, žalbeno vijeće odbacuje Strugarovu drugu žalbenu osnovu u cijelosti. U vezi s prvom žalbenom osnovom tužitelja, žalbeno vijeće smatra da je raspravno vijeće pogrešno primijenilo pravo kada nije upotrijebilo odgovarajući kriterij u vezi s elementom mens rea prema članu 7.3 statuta, zaključivši da prije napada na Srđ, pokrenutog u ranim jutarnjim satima 6. decembra 1991. Strugar nije znao i nije imao razloga da zna
da se njegovi počinjeni spremaju počiniti kazneno djelo. Konkretnije, raspravno vijeće je pogriješilo kada je ocijenilo da činjenica da je Strugar znao da postoji rizik da njegove snage protupravno granatiraju Stari grad nije dovoljna za zaključak da je on imao traženi element mens rea prema članu 7.3 statuta, te da je stoga potrebno utvrditi da li je postojala realna mogućnost ili očigledan i znatan rizik da njegove snage granatiraju Stari grad. Raspravno vijeće je pogrešno ocijenilo da je traženi element mens rea prema članu 7.3 uvjet da se utvrde dokazi prema kojima je nadređeni znao da postoji vrlo vjerojatan rizik da će njegovi počinjeni počiniti kaznena djela. S tim u vezi žalbeno vijeće podsjeća da je za odgovornost nadređenog prema članu 7.3 statuta dovoljno dokazati da je on znao da bi njegovi počinjeni mogli počiniti kaznena djela. Nakon što je zaključilo da je raspravno vijeće pogrešno primijenilo pravo upotrijebivši pogrešan pravni kriterij, žalbeno vijeće mora primijeniti kriterij koji odgovara činjenicama koje je konstatiralo raspravno vijeće i utvrditi da li se i samo, izvan svake razumne sumnje, uvjerilo u to da je Strugar prije napada na Srđ raspolagao dovoljno alarmantnim informacijama u smislu kriterija, imao je razloga da zna. Po mišljenju žalbenog vijeća, jedini zaključak koji je moguće razumno izvesti s obzirom na konstatacije raspravnog vijeća jest da je, budući da je bio upozoren na rizik napada i na potrebu da pokrene istragu, Strugar imao razloga da zna, u smislu člana 7.3 statuta, da su njegovi počinjeni u stanju da počine kaznena djela, ali da ništa nije poduzeo da ih u tome spriječi. Stoga se ovaj element žalbene osnove odbacuje. U svojoj drugoj žalbenoj osnovi tužitelj tvrdi da je raspravno vijeće pogriješilo kada je odbilo da kumulativno proglasi krivnju u vezi s točkama optužnice 4, pustošenje koje nije opravdano vojnom nuždom, 5, protupravni napad na civilne objekte i 6, uništavanje ili hotimično nanošenje štete kulturnim dobrima. Žalbeno vijeće primjećuje da je, nakon što je zaključilo da svako od kaznenih djela u principu ima jasno različita obilježja od drugih djela, raspravno vijeće presudilo da se u točkama 4 i 5 ne iznose uistinu jasno različita obilježja s obzirom na uvjete pod kojima su kaznena djela počinjena. Žalbeno vijeće smatra da je raspravno vijeće, primjenivši kriterij iz predmeta Čelebići na posebne okolnosti u ovom predmetu, pogrešno primijenilo pravo. Žalbeno vijeće stoga mijenja prvostupanjsku presudu i proglašava krivnju za točku 4 i 5. Imajući u vidu sve što je navedeno, žalbeno vijeće prihvaća drugu žalbenu osnovu tužitelja. I na koncu osvrnimo se na žalbene osnove u vezi s kaznom koje su iznijele obje strane u postupku. Riječ je o Strugarovoj četvrtoj žalbenoj osnovi i tužiteljevoj trećoj žalbenoj osnovi. Strugar tvrdi da je raspravno vijeće pogriješilo kada je njegovu osudu usporedilo s osudom Miodraga Jokića, pri čemu opravdanjima koja je on iznio nije pridalo odgovarajuću važnost, a određenim olakotnim okolnostima nije dodijelilo dovoljnu težinu. Tužitelj smatra
da je raspravno vijeće pogriješilo kada je usporedilo osudu gospodina Strugara s osudom Miodraga Jokića i ocijenilo da opravdanja koja je iznio gospodin Strugar predstavljaju olakotne okolnosti. Što se tiče usporedbe Strugarove kazne s onom izrečenom Miodragu Jokiću, žalbeno vijeće u skladu sa svojom stalnom praksom naglašava da je usporedba predmeta Strugar i predmeta Jokić tek jedan od elemenata koje je raspravno vijeće uzelo u obzir prilikom odmjeravanja kazne. Žalbeno vijeće ocjenjuje da je raspravno vijeće imalo pravo kada je kazni izrečeno Jokiću pridalo ograničenu težinu. Doista, žalbeno vijeće smatra da postoje znatne razlike između predmeta Strugar i predmeta Jokić. Žalbeno vijeće, dakle, zaključuje da strane u postupku nisu pokazale da je raspravno vijeće učinilo prepoznatljivu grešku time što se nakratko osvrnulo na predmet Jokić. Što se tiče Strugarove izjave iznesene na kraju postupka, žalbeno vijeće shvaća da je raspravno vijeće ocijenilo kako je Strugar u svojoj izjavi iskazao žaljenje koje osjeća u odnosu na žrtve, a ne svoje kajanje. Doista, raspravno vijeće je jednostavno kazalo kako se uvjerilo da je optuženi iskren, pri čemu je izričito naglasila da se ne slaže s onim što je on rekao u svojoj posljednjoj rečenici. Žalbeno vijeće smatra da je zaključak raspravnog vijeća s tim u vezi bio potpuno razuman, s obzirom na to da Strugar nije ni u jednom trenutku prihvatio da su njegova djela u moralnom smislu za osudu. I konačno, žalbeno vijeće smatra da Strugar nije pokazao da raspravno vijeće nije uzelo u obzir sve dokaze koji su mu bili predočeni kako bi ocijenilo olakotne okolnosti, niti da je pogriješilo prilikom ocjenjivanja težine koju olakotnim okolnostima valja pridati. Imajući u vidu sve što je navedeno, žalbeno vijeće odbacuje Strugarovu četvrtu žalbenu osnovu i tužiteljevu treću žalbenu osnovu. Ovim se završava ocjenjivanje žalbenog vijeća u vezi sa žalbenim osnovama koje su iznijele strane u postupku i sada ću prijeći na analizu učinka zaključaka žalbenog vijeća na kaznu koju je izreklo raspravno vijeće. Prvo, žalbeno vijeće je zaključilo da je raspravno vijeće pogriješilo u vezi s opsegom Strugarove kaznene odgovornosti s obzirom na činjenicu da nije predvidjelo granatiranje Dubrovačkog staroga grada. Iako je žalbeno vijeće njegovu odgovornost proširilo na razdoblje od 7 sati ujutro do ponoći 6. decembra 1991. vijeće smatra, iz razloga koji se navode u drugostupanjskoj presudi, da je raspravno vijeće uzelo u obzir oštećenja nastala u tom dodatnom razdoblju. Žalbeno vijeće toga smatra da ta greška ne utječe na Strugarovu kaznu. Drugo, što se tiče osuda proglašenih u vezi s točkama 4 i 5, žalbeno vijeće se slaže s tvrdnjom tužitelja da se ta proglašenja krivnje temelje na istom kažnjivom ponašanju i da ne doprinose težini kaznenih djela koja je počinio Strugar. I konačno, žalbeno vijeće primjećuje da je na raspravi po žalbi obrana izjavila da se Strugarovo zdravstveno stanje znatno pogoršalo
nakon izricanja prvostupanjske presude. Žalbeno vijeće smatra da je u njegovoj nadležnosti da s tim u vezi uzme u obzir dokaze, budući da će se izjasniti u vezi s kaznom nakon što je konstatiralo koje greške postoje u prvostupanjskoj presudi. Pošto je razmotrilo relevantne dokaze, žalbeno vijeće smatra da pogoršanje Strugarovog zdravlja nakon izricanja prvostupanjske presude treba uzeti u obzir u smislu olakotne okolnosti. Shodno tome, žalbeno vijeće Strugaru izriče novu zatvorsku kaznu . Sada ću pročitati dispozitiv presude žalbenog vijeća. Gospodine Strugar, Monsieur Strugar, voici le... Gospodine Strugar, sada slijedi dispozitiv drugostupanjske presude. Iz gore navedenih razloga, žalbeno vijeće na osnovi člana 25 statuta i pravila 117 i 118 pravilnika o postupku i dokazima, imajući u vidu pismene podneske strana u postupku i njihovu argumentaciju iznesenu na raspravi po žalbi 23. aprila 2008. godine, zasjedajući na javnoj sjednici, odbacuje sve žalbene osnove koje je iznio Pavle Strugar uz protivno mišljenje sudaca Merona i Kvona u vezi s trećom žalbenom osnovom koja se odnosi na propust da se poduzmu mjere kako bi se izbjegli događaji koji su se odigrali 6. decembra 1991. Prihvaća tužiteljevu prvu žalbenu osnovu u vezi s opsegom Strugarove obveze da spriječi granatiranje Starog grada. Prihvaća tužiteljevu drugu žalbenu osnovu i proglašava na osnovi člana 7.3 statuta Pavla Strugara krivim po točki 4. Pustošenje koje nije opravdano vojnom nuždom, kršenje zakona i običaja ratovanja, kažnjivo prema članu 3 statuta. I po točki 5. Protupravni napadi na civilne objekte, kršenje zakona i običaja ratovanja, kažnjivo prema članu 3 statuta. Odbacuje treću žalbenu osnovu tužitelja, zamjenjuje kaznu od 8 godina zatvora koju je izreklo raspravno vijeće zatvorskom kaznom u trajanju od 7,5 godina, pri čemu se u skladu s pravilom 101c pravilnika od cjelokupnog trajanja kazne oduzima vrijeme provedeno u pritvoru. Nalaže u skladu s pravilima 103c i 107 pravilnika da optuženi Pavle Strugar ostane u pritvoru Međunarodnog suda dok se ne izvrše konačne pripreme za njegovo prebacivanje u zemlju u kojoj će izdržavati kaznu. Sudac Šahabudin prileže izdvojeno mišljenje. Sudac Meron i sudac Kvon prilažu zajedničko protivno mišljenje. Gospodine Strugar, izvolite sjesti. Molim predstavnika tajništva da stranama u postupku podijeli primjerke drugostupanjske presude. Avant de conclure, je tiens à... Prije no što završimo s radom, željela bih svima koji su doprinijeli uspješnom odvijanju ovog postupka zahvaliti na njihovim naporima. Zahvaljujem.
Merci. L'audience. Hvala još jednom i sjednica je završena. All rise. Ostanite, molim.